ako je netko zaslužio da nosi ime branitelj, onda su to svi oni naši ljudi koji su se od 18.9.1991. godine postrojavali ispred Duvanske stanice u Čitluku i bezpogovorno išli 4 godine i više do kraja rata na različite linije, terene i bojišnice. Branitelji Brodnja su išli na različite bojišnice samo s jednim ciljem, da brane i obrane svoje Brodnje. I krenuli su odavde, od Šurmanaca, Bijakovića, preko Blizanaca, gore Biletića, Dobrog Sela, Tepčića, do Krivodola i Slipčića. I nastavili, prešli preko Neretve i branili Brodnju, Crnoglavu, Riđici, kasnije Mostaru, na Kumu, Bijelom Polju, ovdje na Buni, Gubavici, Rotimlji, kasnije na Bokševici, pa dalje gore Uskopaljska bojišnica do Brošin, pa Konjicu, pa kasnije Livno, Glamoč, Jajce, pa sve do Manjačego. I nisu branitelji Brodnja na tim bojišnicama samo sudjelovali, već su i tekako imali značajno mjesto i ulogu. Pa im je u vojnom zemljopisu postoje termini kao što su avenije prilaza, koridori prohodnosti. U pravilu, tamo gdje su bile postrojbe iz Čitluka, bili su koridori na kojima su bile razmještene glavne snage neprijatelja. I od početka, od pričuvnog sastava policije, pa kasnije preko diverzantskog odreda koji je sa svojim jednim dijelom među prvima prešao Neretvu u operacijama Lipanjske zone, preko profesionalnih postrojbi Grdana i Gavranova, tamo gdje je trebalo, oni su bili gdje je bilo najteže. Pa kasnije, jedan broj naših ljudi i vojnika bio je u Hrvatskoj vojsci. Značajan broj u 1. i 2. gardijskoj brigadi HVO-a, specijalnoj policiji Herceg Bosne, u vojnoj policiji, u svim podstožernim postrojbama HVO-a, od topništva, veze, PZO-a, logistike, u postrojbi za posebne namjene Ludvik Pavlović. A sve do 1993. godine, kada je Brodnja imalo ustrojenu i organiziranu pješačku brigadu, sa 2 pješačke bojne, svojim topništvom, podstožernim postrojbama i svojim zapovjedništvom. Ovo vam sve govorim uz činjenicu da je na popisu stanovništva 1991. godine Čitluk, općina Čitluk, imalo točno 15.083 stanovnika. I govorim vam kako bi vam približio koliki je značaj branitelja Brodnja bio ne samo u obrani ova 181 km kvadratni teritorija Brodnja, već ukupne slobode našeg naroda. I nije mi danas namjera da niti jednu bojišnicu posebno objašnjavam, preferiram, ali ću kazati da je na početku jasno postojao cilj neprijatelja da ovlada dolinom Neretve, da se spoji sa snagama iz pravca Stoca, Stolova, od Račevu preko Metkovića do Ploča. I čim su rezervisti došli ovdje na plato Bivoljeg brda, Pjesaka i Gubavice, Brodnju se organiziralo, ustrojilo prve pješačke satnije i poslalo poruku, a poruka je glasila: vi imate svoje planove, ali nećete ih ostvariti preko našeg teritorija. I to se potvrdilo u travnju 1992. godine. 38 poginulih branitelja Brodnja je velika žrtva za Brodnju. I svaki susret, svaku priliku trebamo iskoristiti da iskažemo duboki pijetet žrtvi svakog poginulog branitelja. Svakog poginulog branitelja. A jedan francuski filozof na tu temu, koji je djelovao krajem 18. i početkom 19. stoljeća imenom De Maistre, je zapisao: nitko ne zna što je rat ako u njemu nema sina. I zato moramo biti zahvalni obiteljima poginulih branitelja za njihovu tugu, patnju i muku koju nose svih ovih godina. I ponovit ću, to je velika žrtva za Brodnju, 38 poginulih branitelja. Ali kad pogledate na kojim bojišnicama su postrojbe iz Čitluka bile, koliko su te bojišnice udaljene i kakva je dinamika rata bila na tim bojišnicama, onda možemo zaključiti da je Čitluk i Brodnjo da su imali dobro organizirane, ustrojene, logistički podržane i odlično vođene postrojbe. Vođene zapovjednicima, koji su bili mladi momci, koji su uglavnom došli sa iskustvom iz Hrvatske vojske, njih su hrvatski branitelji, branitelji Brodnja, cijenili, poštovali i slijedili su. Branitelji danas i cijenjeni i poštovani, i nisu cijenjeni i nisu poštovani. Nisu zato što ih se povezuje s raznim porodcima, sa činjenicom da troše proračun, a zapravo, ako je netko najzaslužniji za slobodu koju danas imamo, a to branitelji jesu, onda oni zaslužuju naše poštovanje. I upravo je ova organizacija danas Dana branitelja u Čitluku izraz poštovanja prema braniteljima.
I ono što radi Ministarstvo branitelja Hercegovačko-neretvanske županije je, ja mislim, odlična stvar, gdje kroz braniteljsko poduzetništvo i braniteljske zadruge se stvaraju uvjeti da branitelji ponovo iskažu svoj potencijal, da pokažu da su korisni društvu, sebi i svojim obiteljima. Jedna stara rimska izreka kaže historia magistra vitae est, što znači povijest je učiteljica života. I ako su naši branitelji u teškim ratnim vremenima, vremenima kad su preko nas ovdje prelijetali neprijateljski zrakoplovi, kad su nas raketirali, granatirali, kad su nas rušili, kad smo nosili ranjene i pokapali naše poginule, uz jedno veliko zajedništvo svih, prije svega branitelja, crkve, politike, privrednih subjekata, kad su branitelji zajedno s njima uspjeli obraniti ovo naše vrotnje, ovu našu slobodu, naše vinograde, naše svetište mira, naše vrijedne ljude, onda moramo to vrijeme raščlaniti, moramo ga analizirati, proučavati i naučene lekcije izvlačiti i primjenjivati danas u našem životu. Za mene postoji pet ključnih stvari ili postulata sa strateške razine koje trebamo proučavati, koje trebamo danas primjenjivati u našem životu. A to su: prvo, imati viziju; drugo, poštivati autoritete; treće, imati najsposobnije ljude na najvažnijim mjestima; četvrto, čvrsta vjera, pouzdanjem u krunicu oko vrata; i peto, izvrsnost i samo izvrsnost. Evo na kraju, zahvala svima onima koji su omogućili da Brotnju ima svoj dan branitelja i organizacijskom odboru koji su nam organizirali na ovako lijep način današnji dan branitelja. Čestitam svim braniteljima Brotnja današnji dan, a za nas dan branitelja Brotnja je dan kada se sjećamo, kad smo ponosni i kad smo zahvalni. Živjeli!